Zdravija, Bydgoszcz! Blište, ja. Ratna zona Jaran. Aj, Jarane preko auta palo, Jes materi. Spori. Što vidi sve razjebalo tamo, niko poginuo. Dosłownie kłamie 1500 A? Čovjek. Ovo je sve razjebano ovdje, Ajde, Lave, prolazi ba dok snima. Eno i dole, čovječe, gdje? Ratna zona Zenca 84, jara. Daj, oteri. Spori. Daj da uspira, nije ovo, Čovječe, vidi ovo, majke. Pa rušilo sve je. Sačka, sklon ruku. Da to snimi. Pridobro. Druže, gdje si izaći? Evo ovdje, ako se može izaći. Čovječe, ovdje malo. Da, izaći. Ovo je bilo pokazano svoj pas. Ovo je godina. Ima lik se unu. Ah, ovo. Ovo je nenormalno, čovječe. Nema auta. Pa se sjeba, gdje? Da nema gdje haos je pogledati. Čovječe, maslođe, stiglo kakve. Evo se ovdje potkinuo, iščekala ga dozgo.